Djeca sa posebnim potrebama su kategorija kojoj se u posljednje vrijeme u Kalesiji baš i nije posvećivala velika pažnja. Za njih novca nikada nije bilo, ili ako ga je bilo, bilo je to u minimalnim iznosima. Kako bi sebi obezbijedili određena sredstva, predstavnici ovog udruženja su zajedno sa djecom krenuli u pravljenje nakita, koji su prodavali u poslovnicama trgovačkih centara u Tuzlanskom kantonu. No kako tvrde, prošlogodišnje poplave, a zatim i klizišta, doprinijeli su da posao sa nakitom se dovede gotovo pa do gašenja. Danas je u prostorijama upriličena i posljednja radionica na kojoj su djeca radila nakit, a obišli su i predstavnici općine Kalesija i kao predsjedavajući općinskog vijeća Kalesija Neđa Džafić, koji su mališanima uručili i skromni poklon. Pa, ovo je radionica koja je maltene svakodnevna, to je bižuterija, izrada lančića, izrada nakita, onda raznih crtanja i tako to. Dakle, samo bi se zahvalio stvarno općinskim vlastima koji su podržali ovu radionicu i kako su istakli da će podržati, puno im hvala, i da se zahvalim donatoru, gospodinu što je donirao danas, i svim općinskim vlastima i vama na Neonu koji pratite nas. Svoju pomoć mališanima obećao je i Neđa Džafić, koji je nebrojeno puta do sada pomagao njihov rad kao predsjedavajući vijeća, ali i kao čovjek. Da, ja sam evo danas prisutan ovdje u ovom objektu gdje su smješteni korisnici, u stvari ovi iz udruženja Osmije Nade, i naravno evo u razgovoru s njima malo sam ja znao prije njihove i probleme i potrebe, evo i danas na licu mjesta se uvjerim u stanje, odnosno gdje borave, i evo u razgovoru s njima vidio sam da još uvijek imaju potrebe za proširenje prostorija kako bi taj njihov rad bio što bolji, pogotovo kad su u pitanju ovakve radionice kao što su danas evo završavaju u radionici koja je u pitanju mjesec januar. Naravno, kao predsjedavajući općinskog vijeća i lično kao čovjek, kao insan, tako kažem, stojim na raspolaganju da im pomognem u onoj mjeri koliko je to i zakonski i moguće, a naravno kada je pitanje lična pomoć, stojim u svakom slučaju da im pomognem i lično onoliko u granicama mojih mogućnosti. Evo, želim se zahvaliti predstavnicima udruženja Osmijeh Nade, naravno i Neon televiziji koja prati sva ova dešavanja kada je u pitanju rad ove populacije, ove grupe, da tako kažem, i ovog udruženja Osmijeh Nade, kako bi to i izašlo u javnost stanje u kome borave i rade, i kako bi se animiralo čitavo, kažem, stanovništvo, svi oni koji mogu pomoći. Evo, ja koristim ovu priliku da sve one koji mogu pomoći materijalno, moralno i svaka druga pomoć je dobrodošla, pozivam ih da je pomogao udruženju jer im je zaista pomoć potrebna. U ime općine Kalesija djeci se obratio i šef kabineta općinskog načelnika Mujo Tosunbegović, koji je mališanima zaželio mnogo sreće, te je kazao da će općina uraditi još mnogo za ovo udruženje. Na prvom mjestu svakako je proširenje prostora za rad, ali i rješenje problema pasa lutalica, kojih je u blizini udruženja mnogo. Na kraju druženja u prostorijama udruženja se i zapjevalo, a zadovoljstvo svime urađenim nisu skrivali ni sami roditelji, čija djeca na ovaj način učestvuju u društvenim aktivnostima, odnosno rade nešto za pomoć sami sebi. Članovi udruženja Osmijeh Nade zahvalili su se i drugim donatorima, koji su im omogućili da imaju vruće prostorije.